očito da vladi čak odgovara da generira inflaciju, a to vam polazi od jednog primjera što su godišnje potrebe Hrvatske za merkantilnom pšenicom, znači za mlinsku industriju, oko 600.000 tona, a prema podacima u zadnje tri godine proizvedene su sljedeće količine pšenice. 2005. 601.000 tona, 2006. 804, 2007. 812 i za 2008. plan je negdje oko 632.000 tona. Prema ove potrebe za mlinsko-pekarsku industriju su zadovoljavajuće, no međutim 2007. godine izvezeno je 412.000 tona pšenice po prosječnoj cijeni od 156 eura. U veljači 2008. cijena pšenice je 282 eura po toni. Upravo sada je raspisan natječaj za uvoz pšenice od strane Ministarstva gospodarstva za 100.000 tona prijelaznih zaliha koje su potrebne našoj mlinsko-pekarskoj industriji. Ovo znači da će građani samo po ovoj razlici kroz cijenu kruha morati namiriti razliku od 10,6 miliona eura, odnosno oko 75 miliona kuna. Također, proljetna sjetva ratarskih usjeva započela je udarom cijena mineralnih gnojiva, koje je najavila Petrokemija prvo na 40, s porastom od 44%, a zatim je vlada i ministarstvo poljoprivrede, odnosno ministar Pankretić, slavodobitno izjavio da su uspjeli se dogovoriti za povećanje cijena od samo 19%. Kad se tome dodaje još i druge povećanje cijena, prije svega znači sjemenske robe, koja je također poskupila za 20%, zatim cijena plavog dizela, koja je povećana u odnosu na prošlu godinu, isto također 25%, proizlazi da će ova godina u odnosu, odnosno sama proizvodnja hrane, biti već u startu skuplja za oko 25% u odnosu na 2007. godinu, što sigurno onda generira inflaciju i povećanje i poskupljenje cijena prehrambenih proizvoda. Cijene goriva koje su ovako počele naglo eskalirati, sigurno da su dijelom uvjet na i kretanja cijene barela na svjetskom tržištu, no međutim, ovo što je kolegica rekla, što je SDP predložio u smislu mogućnosti smanjenja trošarina i tako dalje, da pomognemo hrvatskim građanima, pa i gospodarstvu, vlada očito ne prihvaća iz jednostavnog razloga, što takvom cijenom goriva, znači razlikom od 99 lipa negdje, po nekim proračunima punjenje, ako se pretpostavi da će potrošnja goriva, bilo dizela i eurosupera, ostati na istoj razini kao i prošle godine, proračun će se napuniti za više, za oko 500 miliona kuna. Vlada najavljuje da će to potrošiti, odnosno vratiti natrag socijalno ugroženom stanovništvu, a bojim se da to neće otići tako, nego da će to upravo se poslužiti za krpanje proračunskih rupa, a isto tako i za krpanje onih predizbornih obećanja, pa će se opet polagati kameni temeljci, jer vjerojatno, ne vjerojatno, nego evo, uskoro će nam i lokalni izbori, pa sad to treba ponovo nekako zadovoljiti građane. Da li će ti objekti koji su gdje će se položiti kameni temeljci u svrhu povećanja proizvodnje, zaposlenosti i stvaranje novih vrijednosti, to vjerojatno neće. No međutim, ali dobro služe za prikazivanje da se nešto radi, a tko će to platiti? Vjerojatno opet i najvjerojatnije opet porezni obveznici, građani ove zemlje. A predsjednik vlade tvrdi da smo siti, a ovo mu izgleda dođe samo kao igra, da o nečemu raspravljamo, a i dalje se radi po njihovom nahođenju.